Ovo je Marija Zekić. Dolazi iz Srebrenice, mjesta velike tragedije i velike boli nad čijim je bošnjačkim stanovništvom počinjen genocid, one 1995. godine. Ona je ovih dana prvi put vidjela more. Ja imam 11 godina i sad ću 6. razred. I kupali smo se već na plažama. Što ti je najljepše? Pa, kad se kupamo. A da je kupanje u moru donijelo najviše veselja ovoj djeci, potvrdio je i Mujo Golić. Lijepo nam je bilo, kupali smo se, igrali smo se kod kuće, sad smo u gimnaziju. I ove godine u Rijeku je naime stiglo 36 djece u dobi od 9 do 16 godina. I tako već 11. godinu u nizu u organizaciji Kluba gimnazijalaca Sušačke gimnazije u Rijeci i katolički skauta Riječke nadbiskupije, a uz financijsku potporu grada Rijeke i Primorsko-goranske županije. Nama je drago da dođete u Rijeku, da eto, kroz ovih 7 dana koliko ste ovdje, upoznate se i sa našim gradom, sa našom okolicom, sa načinom na koji mi živimo. Riječ je dobrodošlice u ime županije uputila je i pročelnica Dragica Marač. Cilj domaćinstvu djeci različitih vjeroispovijesti iz Srebrenice je pokazati kako različita vjera ili nacija nisu prepreka zajedništvu. Mi stvarno vjerujemo da je nužno da svjedočimo da je moguće da idemo zajedno bez obzira na naše različitosti. Pa dopustite mi da se malo poigram, gradonačelniče, pa vi i ja isto smo dosta različiti, ali imamo i puno sličnosti. Želimo pomagati ljudima. Djeca su smještena u pastoralnom centru Blaženi Alojzije Stepinac u Driveniku. O njima brinu katolički skauti, a osim kupanja na izletima će upoznati naš kraj. Primit će ih i predstavnici Pravoslavne crkve, Islamskog centra te Riječke nadbiskupije. Tijekom 11 godina u Rijeku je na ovaj način došlo više od 400 djece.